Dobro večer. Gledate Dnevnik televizije Herceg Bosne. Iz Dnevnika izdvajamo. Visoki predstavnik Kristijan Šmit poslao posljednje upozorenje da se formira vlada Federacije Bosne i Hercegovine, naznačivši kako bi u protivnom mogao iskoristiti bonske ovlasti. Veliki je petak, spomendan Isusove muke, za vjernike dan promišljanja i pokajanja. Tog dana crkva ne slavi Euharistiju, već se kroz obrede prisjeća Kristove patnje, muke i smrti. U napadu zrakoplova JNA prije 31 godine pred svojim obiteljskim domovima živote je izgubilo 6 Širokobriježana. Košarkaši Čapljine ostali u utrci za naslov prvaka Herceg Bosne. U 3. utakmici pobjedili Ramu. 4. se igra u srijedu. Visoki predstavnik Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, Kristijan Šmit, danas je poslao posljednje upozorenje političarima i strankama iz Federacije BiH da riješe problem uspostave nove vlade tog entiteta, što već mjesecima blokira stranka Demokratske akcije, naznačivši da je u protivnom spreman upotrijebiti ovlasti koje ima. Posebno imajući u vidu da nastavak rada sadašnje vlade federacije, koja je u tehničkom mandatu već preko 4 godine, ne bi bilo u skladu sa uobičajenom demokratskom praksom i ne bi odražavalo volju birača. Opozicija je neodvojivi dio demokratije. Dakle, bez obzira na koga se ovo odnosi, ovo, budite sigurni, jeste zadnji poziv da se urazume. Neće biti nekog dodatnog konačnog poziva. Nakon jučerašnje sjednice Zastupničkog doma Federalnog parlamenta i današnjeg Šmitovog obraćanja, u kojemu nije nametnuo nova rješenja, Federacija BiH se sada nalazi u dosta čudnoj i neizvjesnoj političkoj situaciji. Nova federalna vlada nije imenovana sukladno ustavnom roku, pa smo provjerili što nas dalje očekuje. 6. travnja je formalno istekao ustavni rok o formiranju vlade federacije nakon imenovanja predsjednika i potpredsjednika ovog entiteta. Zastupnički dom je održao dosta konfuznu sjednicu uz bučnu raspravu koja nije bila u duhu parlamentarizma. Iako je visoki predstavnik danas pozvao političare na dogovor, jasno je kako dogovor između dvaju blokova nije na vidiku, pa je očekivano pitanje treba li on ponovno intervenirati i donijeti rješenje. Mislim da ne bi trebao, pošto on jeste intervenisao sprečivši najgori mogući scenarij, a to je da se Hrvati opet kao jedan od konstitutivnih naroda potpuno eliminišu iz formiranja izvršne vlasti federacije. Sada bi bilo kakve nove izmene mogle da budu, koliko vidim u javnosti, opereći se isključivo takvim izmenama, da se uvede mogućnost da predsjednik federacije i jedan dopredsjednik eliminiraju drugog dopredsjednika u imenovanju vlade federacije. Tako da je to vrlo rizična igra, jer Hrvati imaju sada predsjednicu federacije. Ne znamo hoće li to biti u nekom novom izbornom ciklusu. Mislim da je nakon jučerašnje sjednice više nego jasno postalo da će doći ili doći do te Šmitove intervencije ili će doći do prekrajanja nekih većina. Ja prvi nisam zbog nekih i prijašnjih i daljih političkih procesa, osobno nešto zagovornik te ideje da Šmit reagira, ali mislim da smo došli do nekakvog limba, zatvorenog kruga. Sitarski dodaje kako se jasno može razbiti teza SDA o Refiku Lendi kao ekskluzivnom izrazu bošnjačke političke volje, jer on to jednostavno nije. Njegova stranka zajedno sa Demokratskom frontom ima, da kažemo, blizu polovine bošnjačkih glasova u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali ne preko polovine. A praktično, zahvaljujući raznim faktorima, pre svega čudnom političkom ponašanju jednog zastupnika PDA u Skupštini Tuzlanskog kantona i drugog zastupnika iste stranke u Skupštini Posavskog kantona, su te dve stranke došle do ne samo mogućnosti da nominiraju svog kandidata za dopredsjednika federacije, nego i do monopola. Tako je gospodin Lendo postao
potpredsjednik federacije. Politolog Galić je istaknuo kako je jučerašnja sjednica u federalnom parlamentu potvrda kako našoj zemlji u obilju nedostaje političke kulture i osnova parlamentarizma. Očekuje da bi se cijela situacija mogla dalje razvlačiti. Ta vjerojatno će uslijediti novi krugovi sastajanja sa američkim veleposlanikom, eventualno možda će biti predsjednici parlamentarnih stranaka imati sastanak sa veleposlanicima Kvinte i tako kako smo. Možemo čak i reći da ćemo imati možda i presliku onih neumskih pregovora i svih ostalih ovih pregovora oko izbornog zakona. Može se ovo sve pretvoriti u sagu neku ako ne dođe do neke intervencije. Mislim, to nije ništa neuobičajeno. Jučer je na sjednici Zastupničkog doma parlamenta federacije usvojeno više zaključaka koji već na prvi pogled izgledaju kontradiktorno. No može se jasno iščitati dugoročna težnja stranaka sa sjedištem u glavnom gradu, bez obzira pripadaju li bloku Osmorke ili SDA-DF, da se umanji značaj konstitutivnosti naroda i da se federacija uredi po klasičnom građanskom principu. Bojim se da taj konsenzus koji praktično postoji kod stranaka sa središnjicom u Sarajevu oko potrebe takvih izmjena koje bi na trajan način omogućile eliminaciju iz celog tog procesa imenovanja federalne vlade jednog potpredsjednika, da u stvari je usmjeren na mogućnost da se u nekim narednim izborima eliminišu Hrvati. To je vrlo opasno zato što je praktično u celom našem ustavnom sistemu ta nužnost da svo troje pripadnika tog, da kažemo, rukovodstva federacije daju svoj pristanak na imenovanje vlade je jedini mehanizam koji Hrvatima omogućava da zadrže kakvu takvu ravnopravnost. U federaciji ne mogu biti zaobiđeni kao one famozne 2011. godine kada je formirana vlada platforme. Stoga je uvrštavanje mogućnosti da za federalnu vladu budu dovoljna samo dva potpisa između predsjednika i dva potpredsjednika dugoročno opasan presedan, pogotovo ako u Ustavu ne bude dodatnih osigurača kroz Dom naroda. Prvostupanjska presuda u slučaju Respiratori, kojom je između ostalih premijer Fadil Novalić osuđen na 4 godine zatvora, i dalje izaziva reakcije u javnosti. Danas je stigla i reakcija Odvjetničke komore Federacije BiH i Republike Srpske, koje su zabrinute zato što su mediji objavili presudu i prije njezinog izricanja pred sudom Bosne i Hercegovine. U priopćenjima se navodi da su s nevjericom čitali i pratili informacije o ishodu presude u predmetu Respiratori, koji su se pojavili u medijima 5-6 dana prije zakazanog ročišta za službeno objavljivanje presude. Dodaje se da se nevjerica pretvorila u ozbiljnu zabrinutost i uzdrmala povjerenje ovu pravosudnu instituciju danom objave presude i činjenicom da je izreka presude bila identična s onom koja je javnost bila upoznata putem medija 5-6 dana prije objave. Smatramo i očekujemo da će ovlaštene osobe u sudu Bosne i Hercegovine izvršiti provjere kako su u pojedini mediji saznali za rezultat procesa i kakva će presuda biti donesena prije zakazanog dana njenog objavljivanja, navodi se u priopćenju. Veliki je petak, spomendan Isusove muke, za vjernike dan promišljanja i pokajanja. Tog dana crkva ne slavi Euharistiju, već se kroz obrede prisjeća Kristove patnje, muke i smrti. Na Veliki petak ne zvone crkvena zvona. Oltar je bez križa, oltarnika, svijeća ili cvijeća, kako bi se prikazala Isusova muka i smrt. Na ovaj dan vjernici se okupljaju crkvama na obredima koji započinju čitanjem Svetog pisma i navještajem muke Gospodnje iz Evanđelja po Ivanu. Veliki petak je jedini je dan u godini kada nema svete mise. Zato što je taj dan Isus na Kalvariji rekao misu, baš krvnu misu, dao svoje tijelo za naš spas, dao svoj život. Jeli. I na Veliki petak je pjevanje Isusove muke. Dakle, čita se jedno izvješće iz jednog evanđelja svake godine, iz drugog, a 4 imaju, jeli, Isusova muka, smrt i ukop. Nakon toga se otkriva Isusov križ koji je zatamnjen sa ljubičastim platnom, jeli, i pjeva mu se pohvala, i onda vjernici idu i ljube Isusov križ, i iza toga je pričest, i onda se mi u tišini razilazimo. Vjernici u Mostaru tradicionalno ovaj dan pohode na brdo Hum. Pobožnost puta križa za vjernike predstavlja čin kada se na neki način poistovjećuju s Isusom Kristom i njegovom mukom.
Uz župljane i svećenike križ su danas na humu nosili i pripadnici oružanih snaga te branitelji članovi udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Obredi Velikog petka završavaju iskazivanjem počasti, odnosno klanjanju križu Kristovu i svetom pričesti. Na Veliki petak za sve vjernike obavezan je post i nemrs. Na današnji dan, prije 31 godinu, dva zrakoplova Jugoslovenske narodne armije raketirala su središte Širokog Brijega. U tim napadima pred svojim obiteljskim domovima živote je izgubilo šestero Širokobriježana. Ova tužna obljetnica jutros je obilježena polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na trgu Širokobriježkih žrtava i kod spomen obilježja u naselju Njivice. U ranim jutarnjim satima 7. travnja 1992. godine dva zrakoplova Jugoslavenske narodne armije koja su uzletjela iz Podgorice nadletjela su Široki Brijeg. Raketama zrak-zemlja i kazetnim bombama pogođeno je naselje Njivice, a šest života ugašeno je pred obiteljskim kućama. Kad sam očeo zračnu ovdje sirenu, skočio sam obitelj, sam stavio se na noge, bacio ih u bunker. I onda kad sam naišao ovdje, vidio sam već avione gore nad brdom gore. Tako. Tamo sam prošao, nisam jedno 500 koraka kad je zdrmalo sve. Sasulo je sve nekoliko granata. Kad sam pogledao gore sa Japlanice, ugledao sam dim dole. Kad smo došli na brdo gore, počelo se pio i kazivat koji poginio. Kad sam došao ovdje, imao šta vidjeti. Bilo je stravično dim. Čudovno, sabirali smo koji ostaje živ, ko nije, tako kupili smo ove. Za ovaj ratni zločin nitko nije odgovarao, a ovaj datum smatra se jednim od najcrnjih dana u Širokobriješkoj povijesti. Jedna vojska koju su smatrali da je naša i zajednička, da ima takvu namjeru ubijati ljude nedužne koji su živjeli u svojim, odnosno ujutro samo, znači bili u svojim kućama i evo, mislim da je taj događaj pokazao nama kakav će to biti karakter tog rata i da jednostavno smo se morali organizirati i poduzeti sve da zaštitimo naš narod od progona i ubojstava takve vrste. Niko se nije ni nadao da bi mogli, iako su neka ratna djelovanja već počela, ali ljudi se nisu nadali da će baciti bombe granate po sred grada, što je nevjerovatno bilo svima nama tada. Već sljedećeg dana, 8. travnja 1992. Hrvatska zajednica Herceg-Bosna utemeljila je Hrvatsko vijeće obrane kao oružanu snagu i svoje najveće izvršno tijelo u ratnom vremenu. Mi smo bili, možemo reći, znači, seoska vojska, nažalost, nismo imali baš puno ljudi koji su znali o vojnoj službi i taktici i ostalo. Znači, jednostavno smo u tom trenutku se organizirali kao ljudi koji smo htjeli i željeli ostati i obraniti svoje ognjišta, svoje obitelji. Učinili smo onoliko koliko smo znali, stali smo ispred tenkova, ispred aviona. Bili smo naoružani samo lakim naoružanjem, čak što više mnogi nisu imali naoružanje. I sad u ovom odmaku od nekih tih 30 godina možemo reći da su to bila herojska djela ljudi koji su to učinili. Podsjetimo, 5. kolovoza 95. godine, točno u podne, predsjednik Franjo Tuđman građanima je objavio vijest da je Knin oslobođen. U znak obmane, taj dan po drugi put je granatiran ovaj grad gdje je smrtno stradala Anđelka Misir, a ranjen Marko Kraljević. U ponedjeljak 10. travnja obilježava se 31. godišnjica pada Kupresa i dan sjećanja na sve poginule i nestale hrvatske žrtve. Na ovaj dan prisjećamo se 160 poginulih i nestalih Hrvata na Kupreškoj visoravni u borbi protiv srpskog agresora 1992. godine.
Bitka za Kupres jedna je od prvih velikih bitaka u ratu u Bosni i Hercegovini. U strateškom pogledu za ostvarivanje srpskog plana okupacije cjelokupne Bosne i Hercegovine te velikog dijela Hrvatske, najvažnije strateško područje upravo je teritorij od Kupresa do Livna. 31. godišnjica pada Kupresa obilježit će se prigodnim programom u organizaciji općine i braniteljskih udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Ponedjeljak taj dan obilježavam već u 5 sati ujutro. Imamo memorialnu utrku, odnosno maraton od Tomislavgrada prema Kupresu, gdje očekujemo maratonce, njihov dolazak negdje oko 10 sati u Kupres, a organizatori tog i učesnici tog maratona su momci i djevojke iz udruge Heroji nikad ne umiru iz Republike Hrvatske i iz središnje Bosne, a nakon toga sljedeći događaj koji će se desiti, a to je polaganje vijenaca i paljenje svijeća na spomen obilježju na Suhom polju. Potom krećemo na spomen obilježje u Kupreškom polju kod benzinske pumpe, odnosno na lokalitetu Čajuša, a potom idemo na obilježje Vukovarcima u Kupreškom polju i poslije toga je u stvari dolazak na središnje spomen obilježje u Kupresu, gdje počinje obilježavanje, odnosno polaganje paljenje svijeća i polaganje vijenaca u 10 sati. Nakon toga imamo i svetu misu, a nakon svete mise i polaganje vijenca i paljenje svijeća ispred križa, ispred naše crkve Svete obitelji. Taj dan završavamo u 6 sati. Imat ćemo jednu predstavu dramske grupe iz Prološca kod Imotskog iz Republike Hrvatske sa predstavom Veronikin Rubac. Tako, evo, sa tim događanjima i završio taj naš dan obilježavanja stradanja Hrvata na Kupresu. Bitka za Kupres započela je 3. a završena 10. travnja 1992. godine, kada je JNA stavila pod nadzor Kuprešku visoravan. Upravo na taj dan prisjećamo se 160 poginulih i nestalih Hrvata na Kupreškoj visoravni u borbi protiv srpskog agresora 1992. godine. Zaključno sa 6. travnjom je zarobljeno i poginulo preko 40 poginulih Kuprešaka, a zarobljeno i protjerano iz Kuprasa na taj dan je bilo preko 100 civila, što vojnika. Nažalost, još uvijek imamo i danas momke koji su bili na Kupreškom ratištu za koje ne znamo gdje su. Imamo 18 trenutno, odnosno nestalih osoba koje se vode stvari kao nestale osobe i imamo od toga 8 Kuprešaka, a ostali su iz Posuša i iz Gruda. Evo tako još, nažalost, nakon 31 godine još uvijek ne znamo što je sa našim momcima, gdje su sahranjeni i uopće jesu li sahranjeni. Unatoč brojnim žrtvama, Srbi su ipak zaustavljeni u daljnjem prodoru ka Šujici i Tomislavgradu, nakon čega su srpske snage započele pripreme za napad na Livno. U obrani Kupresa istaknula se Kupreška bojna, a sudjelovali su dijelovi postrojbi HVO-a i HOS-a iz Tomislavgrada, Prozora i Posušja, te manje borbene skupine pristigle iz šire okolice. Mostarska zračna luka od danas je povezana redovnom linijom s talijanskim gradom Forli u blizini Bolonje. Letove prema toj destinaciji obavlja zrakoplovna kompanija Aero Italia, a polasci iz Mostara će biti svakog utorka i petka u 9 i 10 sati. Letovi su planirani 24. listopada 2023. godine sa zrakoplovom ATR-72 kapaciteta 68 mjesta. Kada je u pitanju povezanost zračne luke Mostar sa Zagrebom, iz Mostarske su luke poručili kako su u tijeku pregovori s jednom tvrtkom iz susjedstva s kojom bi uskoro trebali potpisati ugovor. Ti letovi bi trebali krenuti početkom svibnja. U planu je i dogovor s još nekoliko tvrtki za čarter letove iz Italije, Irske i još nekoliko zemalja. Inače, kroz zračnu luku Mostar u prošloj godini prošlo 10.911 putnika. Treći finalni susret doigravanja za prvaka Herceg Bosne sinoć je pripao košarkašima Čapljine. Minimalno su svladali momčad Rame i tako smanjili rezultat u seriji na 2-1. Ovu utakmicu imali ste priliku uživo gledati u našem programu, a detalje donosi kolega Marin Suton.
Kao i u protekle dvije utakmice i treći susret koji je odigran pred punim tribinama u Čapljini donio neizvjesnost do samog kraja. Gosti iz Rame imali su prvu meč loptu i puno su opuštenije ušli u ovaj susret, a prvo poluvrijeme završilo su s velikih plus 10. Domaćin se budi u nastavku utakmice. Treću četvrtinu dobili su rezultatom 22-9, tako da su u zadnjih 10 minuta igre ušli s prednošću. Kao i u proteklim utakmicama, gledatelji su i ovog puta gledali uzbudljivu završnicu. Rama je u posljednju minutu ušla s plus 1, a onda je samo 48 sekundi do kraja Ivan Marković postigao poene za prednost domaćina. Uslijedilo je nekoliko promašenih šuteva, a onda 6 sekundi do kraja Čavar propušta da Ramu dovede do naslova. Promašeni zicer značio je pobjedu Čapljine 72-71 i četvrtu utakmicu koja će se odigrati u Rami. Mi smo bolje otvorili prvo poluvrijeme, u trećoj četvrtini smo malo zapeli, vratili se, imali smo inicijativu, evo pa nekoliko grešaka je rezultiralo ovi na kraju rezultatom. Evo ja čestitam domaćinu Čapljine na pobjedi, a mi nastavljamo seriju dalje, idemo, igramo u Rami i da ćemo probati ovo sve nadoknaditi i pobjediti. 2-0 gubimo, naš, malo je to igrači. Vjerovatno predstavljalo neko opterećenje, ali smo evo neko malo dužeg sastanka tamo u slačionici stvarno izašli da vratim utakmicu, da pobijedim utakmicu. Momci stvarno od prvog do zadnjeg odigrali drugo poluvrijeme fantastično. Evo, to je rezultat na kraju. Malo smo imali sreće, Čavar promašio čisto polaganje, ali evo, sreća prati i hrabri. Nažalost, gostujući navijači nisu mogli doći u Čapljinu kako bi bodrili svoje igrače. Trener Rame je razočaran da se to nije moglo organizirati. Neki drugi sportovi to uspiju organizirati, u košarka nisu jednostavno dozvolili da dolaze naši navijači. Inače, vi ste svi svjedoci da evo, tu u Mostaru, tu u Zezen, svi dolaze navijači, svi radi sportova. Naši 100 momaka nije moglo doći. To je, mislim, da se to ne može organizirati. Meni je to malo i pomalo smiješno, ne znam, i neozbiljno, jer doveli smo u košarku jer se Bosna na neki nivo da je zainteresirali smo publiku sve ovo i sad došlo jedna blokada da ne mogu navijači ići, ali nije dobro, nije to razgovor, poraz takav, mogla otići pobjeda na našu stranu, evo nije otišla na Čapljinu i to je to. Čapljinu su do pobjede predvodili Ivan Marković 18 poena i Valentin Jurković kojemu je jedna asistencija nedostajala za triple-double. Zabio je 19 koševa, zabilježio 12 skokova i 9 asistencija. Kod gosti opet najefikasniji bio je Ante Ćališ s 20 poena, Marko Meštrović zabio 17, samo poen manje je Patrik Čavar. Serija seli u Ramu, četvrta utakmica na rasporedu u srijedu 12. travnja. Za nekoliko minuta, točnije od 20 sati, Sarajevo i Sloga Doboj otvorit će 25. kolo nogometne premijer lige BiH. Sutra su na rasporedu 4 utakmice, a derbi Začelja igraju Posušje i Sloboda. Utakmica na mokrom docu igra se u 15 sati, a novi trener Branko Karačić imaće debi pred svojim navijačima. Vjeruje kako njegova momčad može doći do pobjede i da nakon dugo vremena može obradovati svoje navijače. Znamo da je i Sloboda mijenjala trenera, da su evo na našu sreću doživjeli isto poraz, ali očekujemo u ovoj utakmici bez obzira na kadrovske probleme koje imamo u ekipi, vjerujem da će moji igrači pokazati jedan karakter, jedan, rekao bih, traženje kroz igru da dođemo do rezultata, ali jedan detalj koji sam uočio da pokažu da budu fajteri na utakmici, da se bore za svaku loptu, da jednostavno ostave srce na terenu, jer bez tog dijela karaktera, dobivanje duela, fajterske igre koju očekujem u subotu, da ćemo doći do vrlo, vrlo bitne ta tri boda koje svi očekujemo nakon jednog dužeg perioda. Mislim da se moramo prije svega postaviti da je to finalna utakmica. Samim tim što je šef rekao, se moramo bacati na glavu i ostavljati srce na terenu, jer da se ne lažemo, mi smo se doveli u tu poziciju našim lošim igrama u ovom drugom dijelu sezone. Nogomet nismo zaboravili igrati sigurno, što smo pokazivali u prvom dijelu sezone, tako da mislim da s ovom utakmicom, što je šef rekao, s borbenošću na terenu, moramo izaći na pravi put i nadamo se da ćemo ostvariti taj zacrtani cilj u subotu, a to je pobjeda protiv Slobode. Toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti. Doviđenja.